Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Pravo na čist okoliš jedno je od osnovnih prava i potreba čovjeka, a očuvanje prirodnih resursa neophodno za kvalitetan život, za današnje i sve buduće generacije. Mi imamo prava, ali i odgovornost prema sebi i drugima. Imamo zajednički dom koji trebamo očuvati i zaštititi od svih negativnih utjecaja. Čovjek je jedino biće koje stvara otpad. Ovako je glasio poziv Zelene čistke Hrvatske za organizaciju današnje akcije koja je uspješno provedena u više od 70 gradova i općina. Uključili su se i Vinkovci. Akcija čišćenja provedena je na području blizu jezera i popularnog kupališta Banja. Uz predstavnike grada doprinos akciji dali su članovi Športskog ribolovnog društva jezera Banja. Da postoje nesavjesni građani koji otpad neprimjereno odlažu, uvjerili su se tijekom akcije. Veš mašine, stare štednjake, televizore i ostalo smeće. To je stvar njihovog razuma i nepristojnosti, nekulture što bacaju tu. Nismo se jako izmorili, ali za Banju sve. Pa reagirao sam ljutito, pošto su bili nepristojni i bacaju kako to mogu bacati. Imaju kontejnere. Kroz naše institucije i ustanove ćemo očistiti sva divlja odlagališta kojih ima u gradu. Nažalost, čini mi se u ovoj krizi ekonomskoj da ih je nešto malo više nego što ih je bilo, jer smo mi svake godine to smanjivali, odvozili. Uz zelenu čistku vikend u Vinkovcima obilježava i promocija zdravog života. Riječ je naravno o sajmu zdravlja. Ponudom na štandovima kao i onim u što je sajam zdravlja prerastao, zadovoljni su i organizatori i posjetitelji. Bogat program nudi razne sadržaje kao što su edukacije, tribine i radionice iz područja zdravlja, obitelji, turizma, ekologije, energetske učinkovitosti, dok je poseban naglasak na mladima. Ovogodišnji sajam obuhvaća 80 predavanja u 15 tematskih cjelina. Ponudu sa 136 štandova postavljenih u sportsko-rekreacijskom centru Lenije možete pogledati još i sutra. Mi dolazimo često, onda mjerimo ovdje i šećer i tlak i sve. Obavimo, ne moramo ići u medicinski centar. Obišao sam malo, sad smo mi malo čistili uši. Slabije čujem i tako dalje. I gledala mi ova jedna iz Vukovara, šećer odnosno. A šta da kaže, treba jednostavno se čuvati, ono ukazano što su mi rekli, imam pojačan šećer i rečeno mi je da moram pripaziti. Jarminčani danas obilježavaju dan općine. Položeni su vijenci pod na spomen obilježje u središtu mjesta za sve poginule u Domovinskom ratu. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća rezimirano je sve što je do sada učinjeno za kvalitetni život mještana. Zaslužnim pojedincima uručene su zlatne plakete za doprinos u razvoju općine. Dobili su ih Marija Koledić za unapređenje športa, velečasni Anton David za područje istraživačko-povijesnog djelokruga općine, Katarina Šlogar za područje humanitarno-društvenog djelokruga, te Kud Zvonko Ban za područje kulture. Odlukom općinskog vijeća općine Jarmina saborskom zastupniku HDZ-a Petru Čobankoviću uručena je povelja kojom je proglašen počasnim građaninom općine Jarmina. Izuzetno sam ponosan što je općinsko vijeće općine Jarmina donijelo ovakvu odluku o proglašenju za počasnog građanina i nastojat ću to i dalje opravdati, to povjerenje koje mi je ukazano. Gledajući od prije 19 godina do danas je strašan pomak, kako li mogu ljudi reći i misliti šta hoće, ali ako sjednu i razmišljaju o svemu gdje su bili, kak je bilo, ja smatram osobno da je to puno napravljeno, zajedno naravno sa županijom, sa ministarstvima, koliko smo mogli. Sport. Karate klub Vukovar 91. ugostio je više od 300 boraca iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine na 8. izdanju međunarodnog turnira Kup Vukovara. U sportskoj dvorani u Borovo naselju održavaju se natjecanja u katama i borbama, a Vukovar 91. predstavlja čak 48 članova. Domaćini nisu krili zadovoljstvo odazivom velikog broja natjecatelja iz 30 klubova. Zadovoljni smo sa odazivom, mada uvijek kažemo mi težimo ka više i bolje, jer što više natjecatelja, bolja je konkurencija i naravno imamo bolje i natjecatelje i sportaša na kraju priče. Još samo kratko o vremenu, promjenjivo je sa sunčanim razdobljima i 17 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti djelomice sunčano, a sredinom dana prolazno jače na oblačenje. Mjestimice se očekuje kiša i kratkotrajni pljuskovi uz mogućnost grmljavine. Jutarnja temperatura između 5 i 10, a najviša dnevna od 14 do 22 Celzijeva stupnja.
Toliko u vijestima, poštovani gledatelji, budite i dalje uz naš program. Hvala vam za pozornost i doviđenja.